I zdravo dragi ljudi, ovdje je vaš sa kanala Gastarbeiter ovdje iz Minhena. U ovom videu ćemo kratko razjasniti šta nas uh, u sljedećem periodu na političkoj sceni i ekonomski očekiva Njemačkoj da bi se već polako uspjeli, hajmo reći tako, psički prepremiti na to. Pred vratima nam stoji jedan, uh, ponovo jedan rat u Evropi kojeg nije bilo nekih 30 godina, ovaj, i taj rat će donijeti svoje neke posljedice. Sa čim mi trebamo da računamo u Njemačkoj? Znači, kao prvo, prvo pitanje, da li će uopšte doći do rata, do rata i koji znakovi pokazuju ka tome i u tom pravcu. Koliko vi znate, jedan dobar dio moje poroce je iz regiona Donjeck, znači moja žena Ukrajinka, i Dosta njenih prijateljica žive kako sa ukrajinske strane, tako sa strane Donbasa ili DNR-a. I šta se e, primjećuje zadnja tri mjeseca? Kao prvo, e, ja rođak od moje žene, on vozi kombi, vozi bus. I učestalo je zadnja tri mjeseca da su ljudi počeli kupovati karte iz pravca Ukrajine za Rusiju. Znači, ko ima tamo familiju kontakte, povlači se u Rusiju. Sa druge strane, ljudi koji su ostali u regionu Luhansk, Donjec, to jest DNR Donbass, su dobili sa strane ruske vlade ponudu da u ponudu od 10.000 rublja da presele u Rusiju. Znači sistematski se ide ka tome da se ljudi, to je civilisti iz te tog regiona povuku. U zadnji par sedmica počele škole da zatvaraju, vrtići da zatvaraju, javne institucije da zatvaraju. To znači, ide se ka tome da se u tom regionu nešto desiti. Znači, definitivno imamo prave znake pored, onih, pored onog američkog huškanja da će biti Kijev bombardiran i šta znam, ti glupi neke a, priča da, da se sad bunkeri opet tamo ova, reaktiviraju i atomski, šta znam, te neke pretjerane priče ali postoje konkretne naznake u tom regionu koje pokazuju da će vjerovatno doći do ratnih sukoba i konflikta. Uh, sad uzmamo, stavljamo sa strane te humantare neke stvari, šta se desiti sa civilima, to svaki rat znamo mi dobro s Balkana šta sve znači, ali sad u ovom momentu čisto gledamo na neko ovaj, političko i, i, i iz nekog strateškog aspekta čisto onako ekonomski. Uh, znači, ukoliko dođe do toga, doće do šoka na tržištima. Znači, kao prvo, uh, vrijednosti dionica će naglo pasti, barem kratkoročno imate jednu listu koja pokazuje recimo kod kojih kriza su ovaj, dionice koliko pali, koliko je trebalo dana da se ti ovaj, kursevi opet oporave, recimo šta znam, 2008. Kad je bila ekonomska kriza, je skoro godinu dana, dok recimo ono 9-11, znači ono rušenje zgrada u New Yorku, tu je tralo 76 dana dok se kursevi opet oporavili. Znači doće uh, do jednog naglog pada kurseva dionica, ljudi koji su investirani ili imaju štednju, u tome moraju jednostavno imati čelične živce, ali u, na početku svih ti ratni dejstava ti kursevi naglo padnu, ali se ovako, u nekom istorijskom kontekstu jako brzo oporavi. Ali šta se, čim mi moramo računati su nagli porast cijene nafte i cijene gasa. E, da li će doći do nestašica gasa u Europi. Europska unija, to je vlada Evropske unije, smiruje, kaže neće, mi imamo dovoljno velike rezerve, ali kad gledate na to koliko gasa dobiva recimo Njemačka iz pravca Rusije, to je 51%, ostalo dolazi ovaj, iz Norveške, Holandije, 31% i 8%, ostalo do, dolazi na brodovima dole ovaj zarabije iz, iz, iz Amerike, onaj LPG gas, znači e, stvari stvar je u tome da može doći do nestašica gasa, ali sa druge strane ono, zima je već prošla, manje će se trošiti, trošit će samo još gasa, ono, toplu vodu i tako dalje, ili za neke elektrane koje, je, koje, imaju pogod na te derivate. Znači, gasa, da li će nestati u Europi vjerovatno ne, Ovaj a drugi aspekt je poskupljenje nafte. Nafta trenutno skače između 90 i 95 dolara gore dole. Ovaj, bačva BTI na svjetskom tržištu moguće je u slučaju znači početka konflikta, nećemo sad objašnjavati s koje strane kako je da će doći do šoka na tržištima i da će cijene nafte skočiti naglo prema gore na 100, 110, 120 dolara barrel, što će kod nas benzin naglo, naglo poskupiti. Znači sad je već, ja jutro sam prolazio, gledao benzin 1, 78 dizel 1.68, 65-68, znači cijene će naglo skošiti tako da će se osjetiti. Znači moće, moguće je cijena benzina od 2 do 2.5 eura, što je brutalno, pogotovo sad ljudi trebaju za Božić da idu dole, dolaze zimski praznici, isto sljedeći vikend u Bavarskoj dvije tako da ljudi žele puno putovati, ali će nafta i benzin naglo, naglo poskupiti i na to se jednostavno treba pripremiti. To poskupljenje derivata će dovesti do još većeg postrožavanja kroz inflaciju, znači cijene u radnjama svega i svačega će još, još više poskupiti, ovaj, iako su i već do sad naglo poskupi, znači doći do još veće inflacije e, tako da će cijene svih stvari da značajno poskupe ja vam to čisto govorim zato da se već malo psički pripremite na to jer ljudi misle sad evo korona je prošla inflacija je tu godinu dana to je to neko će doći i reći e, kraj finito i to je to ali nažalost nije ova priča će je bez rata u, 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 između Ukrajine i Rusije trajati još duže, ali sa ratom između Ukrajine i Rusije će se ta tematika jako, jako postrošiti, tako će ljudi sa niskim primanjima, penzioneri, studenti i ljudi recimo koji žive od neke jedne plate, to je familije koje žive od jedne plate, to i kako primijeti. Čisto onako da imate na umu da je to moguća opcija. Uglavnom, Suma sumarom, znači ovih dana ćemo možda vjerojatno doživiti još jedan, jedan, jedni veći ratova, veći konflikata ovaj, na teritoriju, na rubu Europe. Ovaj, o Balkanu sad neću uopšte da govorim, ovaj, tu, tu imaju uvijek sve neki potencijal, ali ja mislim da to nije aktualan projekat. Ovaj, doće do poskupljenja nafte i benzina, kroz to će doći do, do poskupljenja svih drugih stvari, produkata i produkata i namjernica i to. Uh, Kirije su svakako na vrhu i sve više i više rasu, nekretnine su za normalnog čovjeka skoro nedostižne, znači kupiti stan ili kuću sad za, za 95% naših ljudi je nemoguća misija i uglavnom dolaze relati, ekonomski gledano relativno teška vremena, ali sa druge strane ćemo imati ono proljeće, ljeto je to, malo će biti bolji štimom, kraj zime, ali uglavnom nakon, dolaze malo, malo krična vremena i čisto onako da budete informisani, da se možete već psički na to pripremiti. Ništa, zvoni mi telefon, moram se javiti, čujemo se uskoro, to je bio vaš gastarbajter od izmina, pozdrav!